Od strane Europske komisije počeo je u Dugoj Resi. 24 sudionika projekta iz Hrvatske, Slovenije te Irske jučer je stiglo u grad na Mrežnici gdje će boraviti do 8. travnja. Danas ih je ugostio gradonačelnik Ivan Baršić. Tijekom svog boravka imat će priliku upoznati okolicu te život mladih u Dugoj Resi, Kamanju i Ozlju, ali raspravljati i razmijeniti iskustva svojih udruga u organiziranju mladih u seoskim zajednicama kroz kulturna događanja. Imaju puno terenskog rada, istraživat će po Dugoj Resi, imaju praktične radionice gdje će morati organizirati kulturni event koji će imati stvarnu lokaciju u Dugoj Resi. U Dugoj Resi morat će organizirati klub mladih gdje će isto morati naći lokaciju u Dugoj Resi, znači morat će tražiti, istraživati po Dugoj Resi, dolaziti ovdje u gradsku upravu, pitati gdje bi mogli dobiti prostor i na kraju ćemo snimiti mali filmić o razmjeni kao nekav promo materijal. Riječ je o projektu Razmjena mladih Hrvatska, Slovenija i Irska, slučaj kulture u ruralnim zajednicama. Projekt financira Europska komisija kroz program Mladi na djelu, a provodi ga Lag Valisko Lapis sa partnerima iz Slovenije Kud Placom te Irske Fishbowl Youth, te uz podršku grada Duge Rese, Dugoreških pučkog otvorenog učilišta, Savjeta mladih i turističke zajednice. Riječ je o organizacijama poput naše koje se bave u Sloveniji i u Irskoj razvojem ruralnih zajednica. Riječ je o mladima koji dolaze iz ruralnih zajednica i svi zajedno dijele neke probleme, izazove ili prednosti koje takove zajednice nude mladima u tim zajednicama, u tim sredinama. Ovo je prvi takav projekt na području Duge Rese, a podršku je dao i gradonačelnik Baršić. Želim da se ugodno osjećate, da se družite i da uživate u ljepotama i u razvojnim projektima koji ćete napraviti u Dugoj Resi u roku 8 dana. Iako je tek jedan dan u Dugoj Resi, Stacy iz Irske podijelila je s nama svoje doživljaje te što očekuje od projekta razmjene. Šetali smo gradom i vidjeli rijeku. Lijepo je, jako je lijepo. Želim samo naučiti o kulturi Hrvatske i Slovenije. Cilj ovog projekta je osnažiti mlade ljude, potaknuti ih da aktivno promišljaju o svojoj ulozi u zajednici, stvaraju temelj za buduću zajedničku suradnju svojih organizacija te mobilizaciju mladih u svojim ruralnim zajednicama kroz aktivnosti u kulturi i umjetnosti.